Festival Grobnička skala 2009. Natječaj za nove skladbe na festivalu Grobnička skala 2009. Pozivamo sve autore na sudjelovanje. Potrebno je dostaviti sljedeće: demo snimku skladbe, tekst na jednoj od čakavica sa potpisom autora, ispis melodijske linije sa označenim harmonijama. Sve na kontakt: Festival Grobnička skala 2009. 51219 Čavle, grad Grobnik 1. Natječaj je otvoren do 10. rujna 2009. godine.